Je li se nova direktorica adaptirala na novo radno mjesto? Točnije, ja sam još uvijek njen pomoćnik, pa mogu reći da su prvi dojmovi izuzetno pozitivni. Vidi se da je riječ o osobi koja želi raditi, koja ima potrebnu energiju i koja se želi uhvatiti u koštac sa problemima. Mjesec dana naravno nije neko razdoblje gdje bi se mogli povlačiti neki konkretni zaključci, ali direktorica se upoznaje sa situacijom, aktivna je, djeluje, saziva kolegije, uključuje zaposlenike i ja vjerujem da će to stvarno biti jedna pozitivna priča. A bivši direktori nisu uključivali zaposlenike ili? Pa i bivši direktori, nažalost, oni više sada tu nisu. Kolega Iveković je ostao u tvrtci, kolega Tabak više nije tu. Jesu, ali ona želi jedan drugačiji, malo intenzivniji model rada. Čini mi se da malo više želi uključiti suradnike i ja to držim pozitivnim. Svaki ima neki svoj stil i model, pokazat će vrijeme koliko je to učinkovito. Znači, stil i model nove direktorice vam je prihvatljiviji od bivših modela, bivših direktora? Pa nema tu meni što biti prihvatljivo. Pa s obzirom da ste pomoćnik bili njima i njoj. Pa ja nisam nikad bio član uprave, dakle, dobro, ja sam morao raditi ono što mi se zapravo zadalo, jeli, u opsegu onoga što se od mene tražilo. Tako će biti s novom direktoricom, ali evo, meni se osobno sviđa da sa svima želi razmijeniti mišljenje, da želi čuti od svakog zaposlenika o problemima i o pozitivnim stranama i čini mi se da je to nekako jedan pozitivan smjer kojim se krenu. Je li otvorena za sugestije, za prijedloge? Pa prema ovome do sada apsolutno jest, kažem, sklona je dijalogu, to je sigurno ono što je pozitivno i mislim da želi i poslušati. Naravno, na njoj je da odluči, ona je uprava društva, ali je bitno da je uključiva i to sigurno jest. Jeste li joj vi davali kakve sugestije, prijedloge, kako poboljšati, što kao pomoćnik? Pa razgovarali smo dosta o problema je puno, ne samo sa mnom, razgovarala i sa zaposlenicima koji su dugo u društvu, koji su sigurno dali neki svoj osvrt. Imali smo i neke kolegije na kojima smo razgovarali oko onih ključnih, prioritetnih stvari koje želimo pokrenuti. Pred čistoćom je sigurno dosta izazova. Jedan od onih je uvođenje tog novog sustava gospodarenja otpadom, ali dosta onih internih problema, prije svega s prihodima, s evidencijama korisnika oko kojih moramo poraditi. Znamo da su bili problemi sa sindikatima. Gospodin Nikša Šutalo je nerijetko istupao pred našim kamerama. Bili su nezadovoljni bivšim direktorima, bilo je tu prozivanja. Kakva je sad situacija po pitanju toga? Pa evo, koliko mi je poznato, mislim da će se sutra ili preksutra održati jedan sastanak. To je jedan od prvih sastanaka na kojem će se vjerojatno razgovarati o toj aktualnoj temi poboljšanja radnih uvjeta, pa ćemo vidjeti. Bitno je da se razgovara. Naravno, okolnosti i situacija što se tiče prihoda društva nisu toliko sjajni da se može sad promptno izaći u susret vjerojatno svim onim zahtjevima zaposlenika, ali postoji volja, tamo gdje postoji volja sigurno će se i dogoditi neke pozitivne stvari.